Evo, dragi učenici, dobar dan. Danas je sat ponavljam, dakle ove 3 lekcije koje ste vi uvrđivali samostalno. Sada ćete ih ponoviti pomoću ovog videa, dakle izvadite radne bilježnice i provjerite svoje odgovore koje ste trebali, na ona pitanja koja ste trebali odgovoriti. Evo, kada govorimo, tu ćemo sad staviti na ovom slajdu nekoliko riječi. Evo, boja, bubreg, čarapa, džep, jogurt, kat, katran, kutija, majmun, rakija, sapun, tambura, top, torba, hajde, tek, barem. Alka, barjak, baksus, bečar, dernek, dušman, kapija, kusur, komšija, penđer, tulum, džamija i raja. Dakle, to su sve, kad bih vas pitao što povezuje sve te riječi, vjerojatno ne biste znali odgovor, ali povezuje ih to da su to turcizmi u našem jeziku, dakle riječi koje su došle iz područja današnje Turske, a koje zapravo te riječi posredstvom koga su one došle u hrvatski jezik, naravno to je preko Osmanlija o kojima će biti danas riječ. Dakle, idemo prvo od prve lekcije, uspon Osmog carstva. Idemo prvo prikaz jednog sultana i prikaz jednog kralja. Razlike koje primjećujete, možda recimo ovo što je zanimljivo na glavi, dakle što imaju, dakle kršćanski vladar ima krunu, kao simbol kraljevske vlasti, a sultan ima tu neku bijelu kao maramu koja se zove turban. Zašto on to ima na glavi? Prema vjerovanju Osmanlija, znači ne prema vjerovanju nego prema njihovom običaju, svaki sultan kada umre, njegovo tijelo mora biti omotano u to platno. Dakle, on ga nosi cijelo vrijeme dok je živ, a kad umre, onda njegovo tijelo bude umotano u to platno. U 14. stoljeću plemenski vođa Osman, on je ujedinio turska plemena i stvorio državu i po njemu je država nazvana Osmansko carstvo, dakle ništa neobično. Karlo Veliki, dinastija Karolinga, knez Trpimir, dinastija Trpimirovića i tako dalje. Središte bi bilo negdje ovdje kod grada Burse, dakle u današnjoj Turskoj je bilo središte i naravno koji je bio cilj Osmanskog carstva bilo je širenje islama, odnosno nekako potisnuti kršćanstvo, s obzirom da naravno da je nekako prirodni neprijatelj Osmanlijama u to doba bilo Bizansko carstvo koje je bilo kršćansko, kršćansko pravoslavno. Cilj je bio pobijediti Bizansko carstvo i širiti islam. Krenut ćemo od nekih značajnih bitaka, recimo bitka na Kosovu polju, dakle na vašim kartama, Kosovo polje nalazi se ovdje. To je nekako zajednička kršćanska vojska koju su predvodio srpski knez Lazar, srpski velikaš Vuk Branković, bosanski vojvoda Vlatko Vuković Kosača i Ivan od Paližne hrvatski ban. To doba je, dakle, kasnih 1380-ih bili su brojni sukobi između Hrvatske, Bosne, Srbije i tako dalje. Nekako ih je zajednički neprijatelj ujedinio, odnosno taj osmansko nadiranje. Murat I je predvodio vojsku i naravno u toj vojsci bio je njegov sin Bajazid I, isto dakle sultan. Posljedice bitke, i srpski knez, a i osmanski sultan su poginuli u toj bitki. Postoji dakle u Srbiji inače jedna legenda da je zapravo jedan srpski velikaš, Miloš Obilić, da je on ubio tog sultana, pa su skovali pjesmu, svaki Turčin zna, svaka bula zna da je Obilić srpski sin zaklao Murata. Nemamo baš 100% dokaza da se to dogodilo, ali eto, znate da nije ništa neobično, da narod imaju brojne legende. Koje su posljedice? Srbija postaje vazalna država, dakle od 1389. a 1459. će Osmanlije osvojiti. Dakle, Srbiju i ona do 1830. kao država neće postojati. A 1871. će postati nezavisna država, odnosno kraljevina, tako da naši istočni susjedi su ukupno 482 godine bili pod direktnom osmanskom vlašću. Bitka kod Angore 1402. Sad, malo vam je čudno, dakle bili smo na području današnjeg Kosova, dakle blizu Hrvatske, jedna bitka krajem 14. stoljeća i sad odjednom bitka kod Angore. Ko bi se tu mogao sukobiti? Osim, naravno, koji mogu to biti neprijatelji Osmanskog carstva? Sa istoka nadiru, dakle, Timuridi. Timuridi je bio pokušaj da se opet obnovi ono veliko mongolsko carstvo koje je postojalo sredinom 13. i početkom 14. stoljeća. Njih je predvodio Timur Lenk, jedan poznati azijski vojskovođa. Lenk inače znači hrom ili šepav, navodno, dakle, kao mladić se ozlijedio prilikom pada
s konja i eto, zbog toga je šepao, jel? Navodno je njegovom zaslugom ubijeno čak 17 milijuna ljudi u njegovim tim pohodima po Aziji i Europi, jel? Ja znajući zapravo po Aziji, jel? Tako da to on isto spada u red onih dosta krvoločnih srednjovjekovnih vojskovođa. Evo ovdje se danas grobnica Timura Lenka nalazi u Samarkandu, odnosno u Uzbekistanu. UNESCO je zaštitio 2001. Dakle, onako je jedno lijepo remek dijelo arhitekture. Mramor, žad i tako neki rijetki materijali su korišteni, ali vidite lijepu tirkiznu kupolu. Unutra je zlatom ugravirani neki natpisi, jel? Tako da, eto, nije samo Timur Lenko stavio i iza sebe i pokolj, iako većinom je. No, bitka kod Angore 1402. nekako možda za osmansku povijest značajna zbog toga što je to bila jedina bitka u kojoj je osmanski sultan ikad bio zarobljen. I ovdje je recimo jedan prikaz gdje je Timur Lenko odveo tog Bajazida prvog u zarobljeništvo, jel? On je umro zapravo 1403. godine, jer je zanimljivo na ovom prikazu vidite ovdje, jel, štab, dakle, prikazano onako da Timur kao šepa, jel. Sad idemo na možda jednu od najznačajnijih povijesnih bitaka, a to je 1453. godina kada Osmanlije osvajaju Konstantinopol, odnosno Carigrad. Dakle, ovdje crvenom bojom središte Osmanskog carstva, bitka na Kosovu polju 1389. Vidimo da je Carigrad zapravo jako blizu tom središtu Osmanske države. Pa se vjerojatno pitate, pa zašto Osmanlije odmah nisu osvojili Carigrad, ili zašto su išli skroz okolo i onda ga osvojili zapravo tek 60 godina nakon bitke na Kosovu polju. Dva su razloga. Prvi je danak. Dakle, godišnji danak Bizansko carstvo je plaćalo Osmanlijama, Osmanlije su s tim bile zadovoljne. Isto tako, naravno, Carigrad je dalje, iako je Bizansko carstvo u krizi, on je važno trgovačko središte, pa možda je postao strah kada bi Osmanlije osvojili Carigrad, možda ne bi kršćanske države druge trgovale sa Carigradom, pa bi time Carigrad izgubio svoju važnost. A druga stvar jesu ove zidine, naravno danas izgledaju raspadnuto, tada su bile, dakle, recimo možete ovdje vidjeti 3 sloja ovako zidina, jel? Zapravo su bile od 4. stoljeća, kad su napravljene su bile neprobojne, jel? Sad, što se to 1453. dogodilo da su Osmanlije mogle osvojiti Carigrad? Evo, vojska kojom su napali broj otprilike 60 do 80 tisuća vojnika, ali ono što je najvažnije je 69 topova. Od tih 69 neki su bili ovakvi. Dakle, možda najjače artiljerijsko oružje, to sredinom 15. stoljeća, izbacivalo je, dakle, taj top je izbacivao kuglu u debljine više stotina kilograma, jel? I kad vas nešto tako pogodi zidine, naravno da zidine onda zbog tog pucaju, jel? Što se tiče branitelja, neki svjedoci kažu da je bilo oko 30 do 35 tisuća naoružanih civila, dakle to nisu bili profesionalni vojnici, nego jednostavno civili koji su branili grad, a da je pravih profesionalnih vojnika bilo samo 6 do 7 tisuća. Posljedice toga sultan Mehmed II dobiva svoj nadimak osvajač. Nakon toga prestaje postati Bizansko carstvo, dakle koje je postojalo gotovo 1000 godina, jel? I Carigrad je preimenovan u Istanbul, što zapravo s grčkog predana znači Istinpolin u grad. Znači nema baš nekako onako maštovito naziv, jel? U grad, jel? Idemo u grad. I isto je važno da je Aja Sofija dobila ovakav današnji izgled, dakle nekad je to bila crkva kršćanska, jel? Podignuta u 6. stoljeću, danas je to džamija. Što se tiče organizacije Osmanskog carstva, na čelu države je sultan. Dakle, on je vjerski i svjetovni poglavar. Za razliku od kršćanskog kralja koji je samo svjetovni. Vjerski je naravno papa. Dakle, za svako vjersko pitanje u svojoj državi, odnosno Osmanskom carstvu, trebalo se pitati sultan, je li on vjerski poglavar. Savjetodavno tijelo zvalo se divan, to ću samo napomenuti, jer danas u područjima kojim su Osmanlije vladale, dakle, na primjer Slavonija i Lika, koristi se ovaj izraz divaniti, jel? Bosni i Hercegovini i tako dalje, koristi se ovaj izraz divaniti, što znači razgovarati ili pričati, jel? Dakle, to vam je još jedan primjer turcizma. Harač, bilo je pitanje, dakle, to je porez koji plaća nemuslimansko stanovništvo. Dosta pametno ovako, praktično, Osmanlije rekli su, nećemo mi silom, dakle, islamizirati narod, dakle, tjerati ga da pređe na islamsku vjeru, nego neka jednostavno plaćaju više poreza da mogu dakle, biti kršćani ili bilo koje druge vjeroispovijesti. A raja je obično vam naziv za puk, podanici, narod i tako dalje.
Naravno da je riječ harač i danas se koristi, samo ima izmijenjeno značenje. Obično nam znači bilo koja vrsta nameta koju grad ili država stavi običnom čovjeku koji mora platiti. Evo, na primjer, grad Zagreb htio donijeti odluku da se plati parking, da se plaća parking u cijelom kvartu i naravno, evo, autor tog članka je to nazvao haračima. Dakle, sve što i vaši tata, mama moraju plaćati, a baš i ono što se izdvaja iz njihove plaće, vjerojatno oni to zovu kao harač. I naravno, evo, recimo, karikature imaju na tu temu i tako dalje. Osmanski feudalni sustav i zašto je bio bolji od europskog. Dakle, sultan je vlasnik sve zemlje i on s pahijama, dakle to je teškoj konjici, odnosno onim odličnima, dakle onima koji to zaslužuju, njima dijeli zemlju. Naravno, to iz zemlje mogu biti šume, mogu biti pašnjaci, rudnici i tako dalje. Kada vlasnici te zemlje umru, zemlja se opet vraća sultanu, dakle ne ostaje nekako obiteljsko nasljeđe. Zato je taj sustav bio puno učinkovitiji od europskog. Ako hoćete zemlju, osvojite ju za carstvo, a onda će sultan, dakle, dio te zemlje dodijeliti zaslužno. Osmansku vojsku činili su janjičari, elitna postrojba, zapravo to su bila kršćanska djeca koja su oteta u djetinjstvu. Zvao se to devširma ili danak u krvi. Zvuči ako malo da se izgubi dah od toga, što je zapravo je bilo tako. Naravno, zamislite da vi imate obitelj, imate dijete, jednostavno dođu, dakle, Osmanlije, uzmu ga i vi ga više nikad ni ne vidite. Međutim, ima to i neke svoje dobre strane. Kao prvo, i dalje govorimo, dakle, o razdoblju srednjeg vijeka, novog vijeka, dakle, ljudi su umirali, velika je bila smrtnost i tako dalje. A kad vas, dakle, otmu, vi odete u Istanbul, dobijete smještaj, dobijete obrazovanje i tako dalje, i imate šansu postati jedan od možda najmoćnijih osoba unutar Osmanskog carstva. Isto tako nisu oni svako dijete otimali, recimo ako je obitelj imala samo jednog sina, njega nisu uzimali. U nekom zakonu je zapravo zapisano da na svakih 40 kućanstava oni bi uzeli jedno kršćansko dijete. Naravno, kršćani su pokušavali nekako to izbjeći, na primjer, čak su i ženili svoju djecu sa 8 godina, čisto da ispadne da su u braku i da onda oni zapravo nisu djeca, nego su već odrasli. Ali eto, neki danak u krvi nužno negativan. Na primjer, Mehmed Paša Sokolović iz današnje Bosne, on je isto bio otet kao dijete, postoje veliki vezir. Dakle, ajmo reći kao nešto što je ban za kralja u Hrvatskoj, dakle, druga najvažnija osoba, tako je veliki vezir bio druga najvažnija osoba za Osmansko carstvo i za sultana. Ili recimo Sulejmanova džamija. U Istanbulu to je djelo arhitekta Sinana, dakle to je Sulejmana Veličanstvenog, možda najpoznatijeg osmanskog sultana, njegov osobni arhitekt koji je zapravo isto kao mali bio otet i doveden u Istanbul. Evo idemo na drugu lekciju, borbe Hrvata sa Osmanlima u 15. stoljeću. Evo, kad smo već kod Sulejmana Veličanstvenog, imamo isječak, scenu iz, to je bila ova sapunica, turska, Sulejman se zvala, jedino vas Hrvati ne mogu shvatiti. Zašto je to Sulejman rekao? Pa možda će vam biti jasnije za nekoliko minuta. Dakle, već smo rekli da je recept za kaos u srednjem vijeku postati kralj i ne imati muškog nasljednika. I onda slijedi borbe za prestolje. To se dogodilo Žigmundu Luksemburškom, on je imao jedino kći Elizabetu i za vrijeme svog života Žigmund je rekao neka se ona uda za Alberta Habsburškog. Čovjek ima posjede u Njemačkoj, Češkoj, pa onda odlučuje za nekog sposobnog vladara udati svoju kći. Međutim, Albert Habsburški isto umro bez muškog nasljednika, iza sebe je ostavio kći Elizabetu i kći Anu, a njegova žena Elizabeta, dakle Žigmundova kći, je u to vrijeme bila trudna. Ja to sam namjerno podebljio, dakle probajte to zapamtiti. Dakle, postavilo se pitanje koga odabrati za kralja. Naravno, ugarski velikaši su htjeli da za kralja bude Vladislav Jagellonić. On vlada ovom tu državom, dakle kraljevstvo Poljska, koja će se isto ženidbenim vezama zapravo spojiti u zajedničku državu sa Litvom. Litvom je ovdje i bit će zapravo najveća europska država u tom dobu. Pa su nekako smatrali da on je sposoban vladar, moći će se obraniti od Osmanlija, koji napadaju i prijete. No, nemojmo zaboraviti da je zapravo Elizabeta trudna i ako ona, dakle, u sebi nosi muškog nasljednika, on je zakoniti nasljednik Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva i on treba dobiti krunu. 22.2.1440.
dogodio se lijepi događaj kada je rođen mali Ladislav. Zašto ima ovaj nadimak Postum? To je zato što je rođen nakon očeve smrti. Dakle, njegov otac je, nažalost, preminuo prije nego što se on rodio. I mali Ladislav će u svibnju 1440. Dakle, imat će možda 3 mjeseca starosti, dobit će krunu i bit će ugarsko-hrvatski kralj. Naravno, Elizabeta imala potporu isto nekih ugarskih velikaša, hrvatskih velikaša i tako dalje. Zato je on zapravo kao tako mali uspio dobiti krunu. Na kraju je nastao građanski rat koji je tek nakon 2 godine došlo do dogovora u kojem će Vladislav Jagjelović predložiti, zapravo Elizabeti, Vladislavu majci, da će on vladati ugarsko-hrvatskim kraljevstvom do svoje smrti, a onda će ga naslijediti Ladislav Postum. Može, dogovoreno. No, nažalost, to nije dugo trajalo. Jer 2 godine nakon toga, 1444. godine, kod Varne, dakle Varna se nalazi ovdje, područje današnje Bugarske, jedan grad na Crnom moru, križarska vojska europska odlučila istjerati Osmanliju iz Europe i organizirati posljednji veliki križarski, to će biti zapravo zadnji križarski europski napad protiv Osmanlije, tako će zapravo Europljani cijelo vrijeme biti u defanzivi, odnosno u obrani. Vladislav Jagjelović umro, to znači da je 1445. Sa 5 godina Ladislav Postum opet postao kralj. S 5 godina čovjek 2 put postao kralj, ja se ne mogu sjetiti, jesam li znao zavezati uopće žnirance na tenisu, 5 godina, tako da eto, s 5 godina je čovjek 2 puta postao kralj. Mjesto njega zapravo će, Ladislav Postum će 19 godina umrijeti, dosta nenadano, i njega će zamijeniti na prestolju Janko Hunjadi. Isto naravno Ladislav nije imao djece muških, ugarski velikaši odabrali su Janka Hunjadija za kralja. Naravno, dobro, ne možemo baš doista misliti da je Mehmed II. Rekao ovako nešto, ali možemo pretpostaviti da je nešto slično tome rekao. A naravno možda se pitate jesu li takvi problemi postojali kod Osmanlija, sukobi za prijestolje i tako dalje. Jesu, naravno, postojali su, ubijali, braća su se među sobom ubijala i tako dalje, no Mehmed II. Je sredinom 15. stoljeća izdao jedan zakon koji je dosta bi nama bio šokantan danas. A zakon glasi ovako: za održanje poretka u svijetu primjereno da onaj od mojih potomaka koji postane sultan dade ubiti svoju braću. Dakle, svaki put kada bi neki osmanski sultan postao sultan, on je prvu stvar koju mora napraviti jest zamoliti, dakle, svoje krvnike, ljude zadužene za ubojstvo, da zapravo ubiju njegovu braću kako se niko te braće ne bi mogao pobuniti protiv njega i zapravo sporiti mu vlast. Dinastičke borbe su naravno slabile ugarsko-hrvatsko kraljevstvo, omogućile Osmanlijama lakše osvajanje ugarsko-hrvatskog kraljevstva, a 1458. godine na prestolje dolazi Matija Korvin i on jača obranu prema Osmanlijama. Matija Škorvin na mađarskom, on je bio posvojeni sin zapravo Janka Hunjadija. Što on radi? Dakle, 1463. Osmanlije osvajaju Bosnu i on je prvu stvar koju on napravio, organizirao je protunapad. Dakle, Osmanlije osvajaju Bosnu, on je organizirao protunapad i odlučio je na teritoriju Bosne zapravo braniti ugarsko-hrvatsko kraljevstvo. No, dosta ovako dobra strategija. I tako je osnovao Jajačku i Srebreničku Banovinu, a Frankopani me uzeo Senj. Zašto me uzeo? Jer su Frankopani su tražili Mlečane da im pomognu u borbi s Osmanlijama, a Matija Škorvin se preplašio da bi Mlečani opet zavladali velikim dijelom Dalmatinske obale, odnosno ovim dijelom koji ne vladaju, dakle Krk, Senj i tako dalje, i da zapravo uopće ugarsko-hrvatsko kraljevstvo ne bi imalo izlaz na more. Matija Škorvin se 3 put ženio i ni jednom nije imao muškog potomka. Ovaj Ivan Škorvin je njegov nezakoniti sin, dakle nije imao sa ženom sina, s ljubavnicom, pa se opet povijest ponovila ko će vladat Maksimilijan I iz dinastije Habsburg, Jagjelović i tako dalje. No, već sam vam puno o tome pričao, pa neću opet pričati o tome, nego idemo o Krbavskoj bitki. Dakle, simbolično 9.9., znači 9. rujna u 9 sati je počela bitka. Hrvatski ban Emerik Derenčin odlučuje presresti osmanlijske postrojbe kod Krbavskog polja 1493. godine i to je bio veliki poraz hrvatske vojske i plemića i dodatno je oslabila hrvatska obrana. Često se kod nas govori o katastrofi. To je jedan možda najgorih poraza vojnih u
hrvatskoj povijesti uopće. Naravno, stvari tu počele su Hrvati bili nesložni. Evo ovdje vam je recimo pogled na to Krbavsko polje, dakle to je polje u kršu, jel? I sad, zašto je recimo bilo dobro poznavati teren, odnosno geografiju nekog područja? Emerik Denećin je odlučio ovako na otvorenom polju napasti, kao što vam ovdje prikazano, napasti Osmanlije. Frankopani koji su također sudjelovali, njihova ideja bila da će napasti Osmanlije u klancu, gdje će ih njihovi pješaci pračkama i strelicama blokirati i razbiti osmanske postrojbe, a da zapravo ne stupi otvoreni sukob. Što vam je klanac? Dakle, to vam je jedan uski prolaz strmih strana i naravno da su oni htjeli iskoristiti tu prednost terena i na taj način zapravo poraziti Osmane, dok je Emerik Denećin nekako viteški htio na otvorenom polju ih poraziti. Kako je zapravo krenula? Evo ovdje je recimo prikaz, pretpostavlja se da su Osmanli došli sa akindžijama. Akindžije su dakle laka konjica, znači to nije vojska koja služi za osvajanje teritorija, nego za pljačkanje. I tako su oni prodrli zapravo skroz do područja današnje Slovenije i kad su se vraćali sa sobom su uzeli robove, blago i tako dalje. I kod Udbine ih je hrvatska vojska odlučila, evo da vam prikazam, dakle to je Krbavsko polje, odnosno Udbina, ih je hrvatska vojska odlučila presresti. Bilo je 6000 osmanskih konjanika protiv 10.000 hrvatskih vojnika. I ja mislim da je to razlog zašto se to smatra katastrofom, zato što je hrvatska vojska koja je bila baš spremna za rat, izgubila zapravo od jedne vojske koje nije trebalo osvojiti teritorij, nego jednostavno išlo jedan pljačkaški pohod, kao da su izgubili nekih bandita. Zato se to više smatra katastrofom, ali naravno posljedice brojni plemići su ginuli. Knez Ivan Franka Pancetinski, Juraj Vlatković, Petar III. Zrinski, Emerik Denećin zarobljen, kasnije umro, sin i brat Emerika Denećina također umrli, to je poginuli u bitki. I dolazimo do bitke na Mohačkom polju 1526. Dakle, sultan Sulejman Veličanstveni, njegova ideja je bila osvojiti Beč, zato što je njemu Beč predstavljao, ako se sjetite onog prikaza kršćanskog kralja koji drži onu zlatnu jabukicu, Beč je u Osmanlijama tu zlatnu jabukicu predstavljao prvo Carigrad, a on je pao, sad je to predstavljao Beč. Pa je brojnim osmanskim sultanima ideja bila osvojiti taj Beč. Što Sulejman radi? Osvaja Beograd 1521. kako bi prodro Ugarsku, osvaja Knin 1522. kako bi prodro i osvojio Dalmaciju. I dolazimo do 1526. godine kada kralj Ludovik II. Agelović se suprotstavlja Sulejmanu Veličanstvenom na Mohačkom polju. To je težak poraz Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva i smrt posljednjeg Hrvatsko-Ugarskog kralja. Evo danas imate na Mohačkom polju ovako prikaze, imate ovako neke neobične, ajmo reći, kipove drvene, konjanici, dakle vidite samostrel i tako dalje, znači može biti oružje koja su se koristila. Otprilike 70 do 100.000 Osmanlija, dakle doista vojska koja je išla u osvajanje teritorija i čak će sam Sulejman 1529. i doći će do opsade Beča. Hrvatsko-ugarska vojska 25 do 40.000 vojnika, s time da su čak odlučili ući u bitku bez još dodatnih 10.000 vojnika koje je sa sobom imao Ivan Zapolja, dakle jedan ugarski velikaš. I dolazimo do izbora Habsburga za hrvatske kraljeve. Biće tu riječ, evo, posljednji sukob za hrvatsko prijestolje, i bit će naravno riječ mali o hrvatskom grbu. Kako je završila bitka na Mohačkom polju? Dakle, smrt Ludovika II. Agelovića na Mohačkom polju i Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo ostalo bez kralja. Sad, kako je kralj mogao dobiti kraljevstvo u srednjem novom vijeku? Ratom, to je vam poznato, ili pričali smo vjenčanjem. I Habsburzi su bili majstori toga kako zavladati kraljevstvima, a da zapravo uopće ne koristite niti mač, niti luk i strijelu, niti nikakvo oružje. Dok s drugi ratuju, ti ćeš se sretno Austriju vjenčavati, što drugima pribavlja Mars, dakle bog rata, tebi pribavlja Venera, dakle božica ljubavi rimska. I evo teritorija, kako je to, dakle ovdje žutom i crvenom bojom zapravo su prikazane koje sve teritorijama su vladali Habsburgovci tijekom povijesti. Naravno, što možemo naučiti? Dakle, trebamo voditi ljubav, a ne. Sve je počelo, eto, ovo je ostatak dvorca koji je izgrađen 1020. u Švicarskoj, Dakle, vidimo jako skromni početci, a da su zapravo bili možda najmoćnija velikaška obitelj, pa možemo čak reći u povijesti. Naravno, nije taj dolazak Habsburgovaca na hrvatsko prijestolje bio
bez tipične hrvatske priče, bez nekakvog građanskog rata i nesloge. Ferdinand Habsburški koji imao potporu većine hrvatskog plemstva, a Ivan Zapolji imao većinu potpore ugarskog plemstva. Dakle, to je bilo taj građanski rat i onda ste imali analizirati izvor, dakle, prema ovim pitanjima, pa idemo na odgovore. Dakle, tko je autor teksta? Evo, piše tu mi, plemići i velikaši. Što piše? Piše da su jednoglasno, evo, lijepi primjer je Orista i Zabra, smo i po ulicama proglasiti dado smo gore imenovanog prejasnog gospodina kralja Ferdinanda za našega i cijele ove slavne kraljevine Hrvatske pravoga i zakonitoga kralja. Kada je nastao? Dakle, evo imamo prvi dan mjeseca siječnja, dakle na novu godinu 1527. godine, dakle održao se taj sabor, gdje, dakle u Cetinu, i to u samostanu u Cetinu, mjesto se zove Cetin. Zašto se uopće održan sabor? Dakle, to moram povezati sa posljedicom Mohačke bitke, dakle ubijen je posljednji hrvatsko-ugarski kralj i trebalo je odabrati novog kralja. S kojom namjerom je napisan? Evo, dajemo ovim listom svakom. Dakle, namjera ovog teksta je bilo da se svakom podaniku, dakle svakom u ugarskom hrvatskom kraljevstvu, jasno da do znanja da su hrvatski velikaši odabrali Ferdinanda Habsburga za hrvatskog kralja. Na toj Cetingradskoj povelji, ovdje, ovaj srednji pečat, ovdje je uvećano prikazan, a ovdje ovako malo preciznije, vidimo regni sigilija, odnosno kraljevski pečat. Prvi put se šahovnica koristi kao simbol hrvatskog kraljevstva u smislu da na nekom pečatu. I od tada će zapravo simbol hrvatskog kraljevstva biti ono što je i današnji hrvatski grb, to je šahovnica, naravno broj crvenih i bijelih polja će se izmjenjivati tijekom povijesti. Evo recimo najstariji prikaz šahovnice kao hrvatskog grba postoji u Fojničkom grbovniku. Dakle, Fojnica je mjesto u Bosni i Hercegovini, u samostanu se čuva taj grbovnik, 14. stoljeće, je nastao u 14. stoljeću, ili recimo u Innsbrucku u crkvi 1495. godine, isto tako imamo ovako jedan prikaz hrvatskog grba koji se koristi kao simbol hrvatskog kraljevstva. Kako Cetingrad danas izgleda, pa ne baš bajno, nema baš čovjek dojam da se tu održao možda jedan od najvažnijih sabora koji je ikad održan. Posljedica odluke u Cetingradskom saboru, dakle 1527. godine, Hrvatska je u sastavu nove države, dakle više ne govorimo o Hrvatsko-ugarskom kraljevstvu, nego ćemo od sada pričati o Habsburškoj monarhiji, dakle ona vam je ovdje označena sve ovom žutom bojom, dakle to je zapravo Habsburška monarhija. I eto, toliko od mene. I